Mali je miš imenom Sirko, imao nosić kao krumpirko. U kućici maloj u šumskom gaju, htio je biti kao kralj u raju. Više od svega svoj dom je cijenio, ne bi ga prodao niti zamijenio. Mali je miš zdrav i skroman, njegov je nauk ko muda roman. Oči su njegove pune sjaja, ratnik u duši, naglas pjevuši. Po čitavom kraju zbog šume guste, do njega su staze uske i puste. Ponekad divljač tut proleti, nestane naglo kao da leti. Čuje se žamor, meta ko konac, ruke mu pune, spreman je lovac. Gozbu će imati od divljači zdravu, ne štedi svoj trbuh za večeru pravu. Meka mu usta do hranu žvače, u pušku stavlja zrno još jače. Uvijek je spreman i kad ga nema, ne lovi miša čak ni kad drijema. Cijelom šumom grmi i sjeva, bit će gnjeva, naglas se pjeva. Sreo ga Medo dok bere sače i svoje duplje se misli kače. Miš je lukav, laska mu Medo, taj bi od straha ulov predo. On kao sova nikada ne huče, već samo vreba i potiho utuče. Šumom se širi strah i jeza, pogotovo kad spazi trčećeg zeca. Noću lovi pa ulov broji, on sam svoju sudbinu kroji. Niko neće bez razloga lutat, mogao bi od miša metak zalutat. S tim se malim niko ne zeza, na spomen njega hvata ih jeza. Jesen nam stiže, šušti lišće, šuma se cijela zbog boje stišće. Tlo je tvrdo od žira čvrstog, svinje se skrile pored hrasta gustog. Nečujno leže i naglas hropću, slade se plijenom i sve sopću. Kad vidi se bljesak, izleti metak, čuje se jauk njih desetak. To miš lovac zimnicu sprema, usto je kupio još i džema. Na šumskom trijemu gozbu sprema, prava je jesen iza drijema. Kad stigne zima bijela i pahulja nježna, ta cijela šuma postane snježna. Prag mu je čist i okolo kuće, pravi je majstor, pazi kuće. U kućici svojoj, u toplom domu, trpko glivina miriše aromu. Zimnica spremna, puna ko šipak, i glasno podigne, kaže prspipak. Nek šumom se ori, tko je gazda, strašan ću lovac biti vazda. Ponekad ga vuče i neko će znuče, da biti sami nije postignuće. Prespavat će zimu, ne žali snova, još noću se čuje lupanje sova. Kad proljeće dođe i snijeg nesta, iz njegove kolibe vidi se cesta. Iz zimskog sna odmah se budi, kroz trbuga stalno nešto kudi. Biće to glad što želudac mu stišće, poješće meko zeleno lišće. Sve se rumeni u sunčevom sjaju, boje su žive u cvjetnom kraju. Osmijeh on ima od kraja uha, uvijek je spreman oštra njuha. Na svaki se šum on diže, prilazi blizu kao da kliže. Kad proljeće dane i sve poludi, kraj je blizu, ljeto se budi.
Stiglo je ljeto i sam to veli, uz potoke glavom i rukama cijeli. Odmara samo i čeka noć, da zvijezde neba daju mu moć. Stazom se svojom ponosno šeta, čuju se zvuci ko cijela četa. Naglas on viče, iz grla se ori, uvijek sam spreman da se borim. Mišeto lovac, strašan je borac, uvijek sa sobom nosi i lonac. Svako je ljeto još više vruće, moli se miš neka kiša tuče. Cijedi se znoj i samo uživa, opila ga je ljetna vruća idila. Ovo je priča o mišolovcu, taj smazao bi kovrčavu ovcu. Gdje on ide, tu se pjeva, gdje on prođe, tu se žamor slijeva. Živi tako od jeseni do ljeta, ne poznaje on baš djetna jela. Poznat je lovac u šumskom kraju, taj živi u šumi kao u raju.